Orjolik Rijeka 0-6, plasman u četvrtfinale Kupa Hrvatske. Denis, na početku jedna dosta teška utakmica, posebice prvih 45 minuta. Prvo bih htio čestitati dečkima na borbenosti i na ulasku u igru. Uvjeti su bili teški, težak je teren. Borili smo se nikako, prvo poluvrijeme nam nije htjelo ići na ruku, ali eto, otvorilo se, taj penal je bio. I drugo poluvrijeme smo ušli maksimalno, trener nam je rekao što moramo dalje raditi i otvorilo se. Kako si zadovoljan svojom igrom, prvi hat-trick? Pa prvo poluvrijeme iskreno nisam baš bio zadovoljan, ali eto, drugo poluvrijeme mi se otvorilo, opustio sam se malo i zabio sam taj hat-trick. I dobra priprema, čeka nas jadranski derbi u idućem kolu. Pa naravno, sad prvo smo htjeli da riješimo ovo i sad se spremamo za Hajduk. Imat ćemo dan odmora i idemo priprema za Hajduk. Čestitam na pogodcima i čestitke na pobjedi. Hvala puno.